Evo, danas smo imali i obilazak i sjednicu Savjeta za obnovu. Detaljno će o cjelini izvijestiti potpredsjednik Vlade i ministar Bačić. Ono što bih ja željela istaknuti, o čemu smo izvijestili i na sjednici Savjeta, da je putem Ministarstva kulture i medija nakon kvalitetno provedenog popisa štete, procjene štete, uspostave sustava financiranja, osigurana obnova za više od 300 objekata iz Fonda solidarnosti i još stotinjak objekata gdje smo poduzimali hitne mjere iz nacionalnih sredstava. Sve ukupno do sad putem Ministarstva kulture i medija realizirano je iz Fonda solidarnosti više od 520 milijuna eura. Ugovorili smo oko 700, nešto više do sad od 700 milijuna eura za cjelovitu obnovu iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, a za provođenje hitnih i nužnih mjera iz nacionalnog proračuna sve ukupno u ovom razdoblju od potresa zagrebačkog pa petrinjskog do danas oko 100 milijuna eura. Ono što se obnavlja putem Ministarstva kulture i medija, podsjetit ću, to su uz zgrade kulturne namjene koje smo inicijalno i trebali obnavljati. Tu su sve javne zgrade u kulturno-povijesnoj cjelini grada Zagreba, kao i njihove kulturne ustanove. Isto tako zgrade javne nabave i kulturne ustanove u susjednim županijama. Tu su sve zgrade HAZU-a, tu su zgrade državne imovine, dakle ministarstva, sudovi i policijske postaje i naravno objekti vjerskih zajednica. Ja nisam, ne bih stavila naglasak na taj dio izjave, ja mislim da je njena izjava u cijelosti potvrdila ono što i mi cijelo vrijeme govorimo. Dakle, ponovit ću, naša vlada je donijela odluku o uspostavi i priključenju mehanizmu europskog tužiteljstva. Isto tako, mi smo stavili sve resurse na raspolaganje i podržavamo rad europskog tužiteljstva u Republici Hrvatskoj. Mislim da je u tom smislu izjava gospođe Kovesi potpuno komplementarna onome što je govorio i ministar pravosuđa i predsjednik Vlade. Ja sam se uglavnom suzdržavala od davanja tih izjava.